I veliko nam je zadovoljstvo nakon jednogodišnje pauze ponovno najaviti Festival svjetskog kazališta, 21. izdanje. Znate da u svim dosadašnjim festivalskim godinama imali smo veliko kazališno zadovoljstvo prikazati dijela najvećih majstora svjetskog kazališta i zapravo smo program uvijek koncipirali u te dvije kategorije, majstori i oni koji dolaze. Među majstorima su bili u ovih 20 godina doista imena koja su ne samo u kazališnim enciklopedijama, nego uopće u almanasima 20. stoljeća kao možda najznačajnije figure kulture i umjetnosti uopće, poput Petera Bruka, Eugenia Barbe, Piotra Fomenka, Leva Dodina, sad govorim stvarno onim velikim, velikim majstorima. Nažalost, većina njih je umrla kroz ovo vrijeme. Znači, Emuntas Nekrošius, Dmitri Gočev, Frank Castor. Uz to, na našem prvom festivalu gostovao je, recimo na prvom festivalu, znači Thomas Ostermayer, tada velika zvijezda, to je u usponu, a danas opet jedno od najetabliranijih imena svjetskog kazališta, Robert Lepage, koji je od prvog festivala, kad je zapravo i spektakularno otvorio festival sa trilogijom Zmajeva, pa do danas je opet jedan od najpriznatijih autora, do, znači, cijelog jednog ženskog vala od Katie Mitchell, Eme Dante, koje su prikazale svoje radove u Zagrebu. Dvije, odnosno 21. godinu, Evropski teatar i svjetski dovesti u Zagreb. I čini mi se da to je zapravo bio i naš najveći cilj. Nastali smo godinama kad je nakon ratnih 90. Hrvatski teatar bio u velikoj krizi, nismo imali prilike niti prepoznati sami sebe gledajući nekog izvana, niti smo imali mogućnosti nekoga ugostiti. U ovih 21 godina ugostili smo doista, kao što je Ivica rekao, gotovo sve. Neki učenici postali su majstori, neki od naših reditelja promijenili su i svoj stil s obzirom na Festival svjetskog kazališta. Imamo nekako i pravo reći da smo na neki način odredili neke smjerove hrvatskog teatra i na to smo iznimno ponosni. Ove godine smo ponosni da smo, kao što sam već rekla, uspjeli zadržati festival. Ja bih se ovom prilikom zahvalila gradu Zagrebu i Ministarstvu kulture, bez čije pomoći festivala ne bi moglo biti, koji su ponovno prepoznali da je festival važan, kažem, ne samo za našu publiku, nego također i za naše kazališne umjetnike, jer na neki način on je neki ogledalo u svijet evropskog i svjetskog teatra, ali mjesto pozicioniranja nas sami na toj sceni.